Dragi ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli! Evo nas opet danas jedan malo drugačiji video. Pokazat ću vam najljepše slike i najzanimljivije s obilaska hrvatskih vrhova u 2019. godini. Imamo tu raznih slika od prirode do zgrada, do znamenitosti, mora i tako. Vidjet ćete ruševina starih gradova, svašta. Znači imamo zanimljivi slika danas, 20 najljepših po mojem izboru. Pa krenimo redom od broja 20. Na broju 20 nalazi se slika s posjete vrhu Sis na otoku Cresu. Vidimo ovdje jedan predivan kontrast između naranđaste i plave boje, znači ovaj kontejner na suncu i na kiši je zahrđavio i to nam daje lijepu crvenkasto naranđastu boju koja stvara predivan kontrast u odnosu na plavo more i nebo. Vidimo u daljini rijeku, vidimo kamenje i raslinje. Idemo dalje na broj 19. Na broju 19 nalazi se slika s posjete vrhu Sveti Mikula na otoku Lošinju, planina Osorščica. Ovo je čak malo dalje kad smo prošli vrh Sveti Mikula i išli prema vrhu Televrin. Nalazi se jedna klupica za sjedenje i na njoj piše vatreni pogled. Evo, to vam je taj pogled. Koristili su ga hrvatski nogometaši u promociji svjetskog prvenstva i kad igraju, znači te slike imamo vatreni pogled. Ovo je pogled na južni dio otoka Lošinja. Vidite mnoštvo otočića i razvedenu obalu. Malo imamo oblaka i magle, pa zato slika nije savršena, ali meni je evo za 19. mjesto jako lijepa. Na broju 18 nalazi se Medvednica, točnije Horvatovih 500 stuba. To su stube koje je u kamenu izradio ručno planinar Vladimir Horvat. Ovdje točno na slici vidimo lijepi kontrast zelene i bijele boje sa važnim spomen pločama planinaru i također vidimo uređeni ulaz u spilju Medvednice. Po mojem izboru slika na mjestu broj 18. Dolazimo do 17. mjesta, ovdje se na slici nalazi sam vrh Stankov vrh na Bilogori. Slika je zanimljiva zbog ovoga, vidite u središnjem dijelu prodora sunca imamo osvjetljeno zelenilo šume. I ove klupe daju zanimljivu dinamiku uz nisko raslinje, travnati pod. Meni je baš zanimljiva slika i zato sam je stavio na 17. mjesto. Broj 16. Slika se posjete Crnom vrhu na Papuku. Ovdje vidimo kao neke vojnike, vidite kako stoje, bijele bukve, bijelo drveće, pravilno, nemamo prevelikih, nemamo premalih, čista šuma, osvjetljeno s lijeve strane dolazi sunce, zbog toga nam daje bijelu boju, desno vidite zelenilo. 15. mjesto, posjeta vrhu Oštrzgrad. To nije samo vrh, nego vam je i gore ostaci ruševine starog grada ili neke utvrde i nalazi se na obroncima Ivanščice i ovdje vidimo predivan pogled na Hrvatsko Zagorje. Desno vidimo drveće, zimzeleno i listopadno, dolje vidimo predivno zeleno područje, vidite, sa naseljima. Nema previše oblaka, lijepe plave boje, osunčano, meni također lijepa i zanimljiva slika, pa sam je stavio na mjesto broj 15. Na broju 14 nalazi se vrh Martinščak u karlovačkom području. Vidimo na vrhu jednu crkvu, odašiljač i vidite čistina, nemamo raslinja, predivno plavo nebo bez oblaka, sunce zalazi pa s lijeve strane dobivamo svjetlo i dobivamo predivan tamno svjetli kontrast uz lijepe boje crkve i neba. Po meni slika za mjesto broj 14. Mjesto broj 13, slika sa spuštanja sa ptičeg vrha Oštrc na Samoborskom gorju. Ovdje dolazimo od planinarskog doma Veliki Dol, pa idemo prema planinarskom domu Željezničar. Vidite, ovdje se predivno spajaju tri puta, jedan ide preko vrha, i dva dolaze s lijeve i desne strane. Pa dobivamo kao neku sliku kandže od orla ili neke ptice. Vidite, točno kao ptičja noga ove bijele stazice i imamo predivno raslinje. Slika broj 12, Cesarigradska gora, posjeta vrhu Japica. Ovdje vidimo jedan zanimljivi vidikovac
vidite ovu granu i konstrukcija da ne padnemo dolje. I u daljini i dolje ispod nas se pruža pogled na zanimljivu dolinu rijeke Sutle. S lijeve strane je hrvatski dio, a s desne strane je slovenski dio. Znači ovdje vidite spoj Zagorja i prelazak na slovenski dio u dolini rijeke Sutle. Vidite kako je dolina lijepa, predivna. Na 11. mjestu nalazi se osunčani dom Svetog Bernarda s posjete vrhu Veliki Lovnik Samoborsko gorje. Zanimljive su ove žute boje i zelen okružene zelenilom. U sredini je planinarski dom i vidite puno vjerskih ovih raspela, križni put, pa mjesta za odmor, znači imamo svašta oko doma. Meni baš lijepa zanimljiva slikica sa centralnim dijelom, ovim žutim, lijepo uređenim planinarskim domom u šumi. Dolazimo do top 10 najljepših slika s posjeta hrvatskim vrhovima, mojih osobnih, u 2019. godini. I sada, na 10. mjestu nalazi se Stari grad Milengrad, iznad sela Grtovec. Snimili smo ovu sliku kod posjete vrhu Ivanščica, znači baš vrhu Ivanščica. Ovdje vidite poprilično dobro očuvane kamene zidove starog grada Milengrada. Dolje je zelena trava, plavo nebo i bijele zidine s prozorima, otvorima, vidite, jako zanimljivo. Na 9. mjestu nalazi se možda najpoznatija građevina na ovim mojim slikama. To je toranj na Sljemenu, znači iznad Zagreba na Medvednici toranj. Vidite plavo nebo, bez oblaka, zelenilo, ostaci stari žičare i toranj koji će također vjerojatno biti jedna povijesna zanimljivost budući da se sad preuređuje i više ovaj toranj kakav nam je poznati sada neće postojati. Biće neki novi sa okretnim kupolama, ko zna što će sve biti uređeno. Zato evo, uživajte još u slikama starog tornja kakvog ga svi dobro poznajemo. Na 8. mjestu otišli smo nešto malo južnije. Predivna meni jedna od najdražih slika, ali evo na 8. mjestu posjeta vrhu Sisol, znači ovo vam je Učka. Imamo na lijevoj strani Istru u magli, desno vidimo Kvarner i mali zapadni dio rijeke. Mislim da je u središnjem dijelu vrh Vojak, a mi se ovdje penjemo prema donjem dijelu slike, idemo prema vrhu Sisol. Vidite kamene stijene, jesenske šarene boje, imamo crvenih, zelenih, bijelih, predivnih boja i zanimljive kompozicije sa ovom maglom i Istrom potpuno u magli. Meni je jedna od najdražih slika, evo, na 8. mjestu. Slika broj 7 s posjete vrhu Vis na Moslavačkoj gori. Dolje vidimo zelene šume Moslavačke gore, dolje desno malo vidimo dim iz Kutinske Petrokemije, na nebu nema ni jednog oblaka i sliku nam obrubljuje razno rasunje, pogotovo su zanimljive ove paprati u središnjem dijelu. A dolje vidite koliko je rijetko naseljena Moslavina. Malo imamo ovih čistih nizina, vidite, gdje su neki par kuća, a sve ostalo su zelene šume velike. Jako, jako lijepa slika. Na šestom mjestu nalazi se slika sa posjete vrhu Okić, Samoborsko gorje. Ne samo da je vrh, nego je i gradina. Ovdje dolje nalazimo se kod planinarskog doma i vidite ovo krošnju gore, kroz nju vidimo ruševine, ostatke zidova starog grada Okića. Nalazi se na strmom vrhu, zato vidite ove velike oštre lijevo stijene. Jako, jako lijepa slika. Zbog plavog ovog neba i zbog ovih grana u sredini se nalazi stari grad, baš zanimljivo. I sad dolazimo do top 5 najljepših slika iz 2019. godine. Nemojte propustiti top 5.
Na petom mjestu predivna slika s vrha Vis, Moslavačka gora, s jedne druge pozicije u odnosu na prethodnu sliku koju smo vidjeli. Također imamo ovu predivnu zelenu granu koja se izdvaja iz plavog neba. Oblaka imamo minimalno nešto lijevo, zanimljive zlatne boje, trave osunčane na jakom suncu i dolje vidimo u daljini prema, čak prema Slavoniji i prema Slavonskim gorama pogled. Jako, jako, jako lijepa slika, predivna. Na četvrtom mjestu, spektakularna slika s vrha Sisol. Vidite ove stijene. Dolje desno vidimo Istru, na sredini gore se nalazi sam vrh Sisol, a ovdje u centru slike vidite ogromne, masivne, dominantne stijene koje se uzdižu iznad Istre. Jako, jako impozantna slika i mjesto za posjetiti, preporučam svima. Iako je dosta zahtjevno za planinariti zbog velikog kamenja, pa možete se ozlijediti, morate imati jako dobru obuću, u dobroj formi biti i biti veoma pažljivi. Na trećem mjestu moglo bi se reći brončana medalja. Nalazi se crkva Majke Božje Sljemenske kraljice Hrvata. Znači, ova slika je nastala za posjete vrhu Sljeme. Slika je nastala usred ljeta, zato imamo ovako životopisne zelene boje. Nema oblaka, plavo nebo. Jako, jako, jako se lijepo ističu sve boje. Životopisno, puna je duha ova slika. Na drugom mjestu srebrna medalja. Samo pogledajte ove predivne boje jesenske sa oblacima tmurnim, ali opet u blizini vidimo osvjetljene livadu. Slika nastala za posjete vrhu Sveta Gera, Žumberačko gorje. Nema naselja, velike prostrane daljine koje vidimo i predivne boje od svjetlih prema tamnima. Meni osobno jako, jako, možda jedna od najljepših slika, stvarno jako lijepo je ispala kompozicija. Finale, da vidimo koja slika osvaja zlatnu medalju. Prvo mjesto, 2019. najljepša slika s hrvatskih vrhova. Tadam, evo je, pred vama se nalazi stijena koja izranja iznad provalije, vidite maglu u nizini, okoliš vidimo nešto malo zelenila, slika je nastala za vrijeme posjete vrhu Sisol. Istra je u magli, okolina Istre se vidi, dolje vidimo veliki ponor, vidite gdje se nalaze kuće i nizine, a ova stijena lijevo izranja iznad tog ponora. Za neke od vas koji ste možda da hrabriji, možete doći i slikati se s ove stijene. Mislim da je predivna za selfie. Znači, stanete na ovaj kamen i gledate dolje lijepo Istru i imate fotografa koji vas slika. Imate sliku predivnu za selfie, možete koristiti bilo gdje. Po meni, najspektakularnija slika 2019. godine. Može se lako naći u bilo kojem filmu ili u sceni ili na nekoj slici nekog profesionalnog fotografa. Evo ga, to bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali u slikama sa hrvatskih planina i posjeta hrvatskim vrhovima. Možete dolje komentirati koja se vama osobno slika sviđa. Ako vam se negdje svidjela slika, pogledajte video s tog vrha i uživajte u hrvatskim planinama, gorju i predivnoj prirodi. Evo ga, pa vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!